Što je korizma? Korizma nije kada kažeš da se odričeš nečega, već kada je tvoj život danas drugačiji od onoga jučer. Korizma je dobiti novu priliku da mijenjaš svoj život i u potpunosti je iskoristiti. Korizma nije s jednim okom gledati naprijed, a drugim natrag, već cijelim pogledom biti zagledan u Boga. Korizma je rušiti sve predrasude i uvjerenja koje si u glavi sam stvorio. Korizma nije misliti da je samim odricanjem od hrane i pića sve ostvareno u tvom duhovnom životu. Korizma je dopustiti Bogu da slomi sve tvoje utvrde koje si podigao da se ogradiš od drugih ljudi. Korizma nije imati rezervni plan, već imati samo jedan plan, onaj s Bogom. Korizma je gledati kako Bog ozdravlja u tvom životu sve ono što su grijesi učinili bolesnim. Korizma nije zadovoljiti se mrvicama duhovnog života, već težiti onoj istinskoj svetosti. Korizma je odmaknuti se od negativnosti i gledati svijet i život onakvim kakvim ga Bog gleda. Korizma nije glumiti poniznost, već je doista biti ponizan u svakom trenutku svoga života. Korizma je postati svjestan bogatstva koje imaš kada si uz Boga. Korizma nije reći životnim radostima ne, već reći onoj istinskoj životnoj radosti da. Korizma je imati sigurnost kada uz Boga gradiš svoj život i sve svoje na njega oslanjaš. Korizma nije samo jedno vrijeme u kojem se ti trebaš mijenjati. Korizma je svakodnevica tvoga puta prema Bogu. Korizma je onaj trenutak u tvom životu kada moć ljubavi prevlada sve ostale moći. Korizma nije shvaćanje da postoji samo jedno vrijeme milosti, već da je cijeli život vrijeme milosti. I na koncu, korizma je znak da ono pravo tek nakon nje dolazi, uskrsnuće.